Gledajte emisiju Uživanje u svakodnevnom životu sa Joyce Meyer. Dobrodošli. Mojsije je pobjegao i Boga je poslao natrag. Hagara je pobjegla i Bog je rekao da se vrati. Što s Ilijom? Neću uzimati vrijeme da spominjem sve te priče, jer imam propovijed od 6 dijelova i nisam još počela ni s jednim dijelom. Ilija je pobjegao od Izabele. Pobjegao je u pustinju. Postao je deprimiran. Sjeo ispred nečega što se zove smreka, što god to bilo, i htio je umrijeti. Došao mu je anđeo i služio mu je, onda Ilija otišao u neku spilju i tamo ostao. I očigledno je čuo Božji glas. Miran, tih glas. I predivno je to čitati u ovom prijevodu koji ja imam. Bog mu je rekao, što ćeš ti ovdje? Ako si u teškoj situaciji i samo sjediš sažaljevajući sam sebe iz dana u dan, jer nisi tamo gdje bi htio biti, možda ti Bog večeras govori, što radiš? Bog će nam dati milost da budemo tamo gdje trebamo biti sa ispravnim stavom. Rekla sam da će nam Bog dati milost da budemo tamo gdje trebamo biti s ispravnim Božjim stavom. Nikad ne znate o kojem se voću radi dok ga ne zgniječite. Možete ići na sve seminare o plodovima duha i pjevati pjesme o ljubavi, radosti, miru, strpljivosti, blagosti, dobroti, vjernosti, krotkosti i uzdržljivosti, ali nikad nećete znati možete li funkcionirati u plodovima duha ili ne, dok vas netko ne stisne i ne pritisne. Nemojte misliti da Bog neće dopustiti da uđete u teške stvari, jer ne samo da će to dopustiti, nego će vas On odvesti tamo. Duh Sveti je odveo Isusa u pustinju da ga đavo kuša 40 dana i 40 noći. On nije tamo lutao jer je bio izgubljen. Duh Sveti ga je tamo doveo da bude testiran i kušan. On se morao suočiti s đavlom i dati mu do znanja da mu se neće pokloniti. Mali se David morao suočiti s Golijatom prije nego što je mogao postati kraljem. I reći ću vam nešto, bez obzira kakvo pomazanje imate nad svojim životom ili što ste pozvani raditi ili kakav je Bog blagoslov vama dao, budete li bježali od stvari, nikada nećete nositi krunu. Ja sam morala konfrontirati svog oca kako bih mogla večeras ovdje stajati uz mnoge druge stvari koje sam morala konfrontirati. Ako ste bili zlostavljani, ne govorim vam da trebate otići, sjesti s njima i sasuti im sve u facu. Možda Bog želi da nekog konfrontirate, ali nemojte to činiti samo zato što vam ja govorim svoju priču. Pobrinite se da čujete od Boga što trebate raditi. Bog ne radi sa svima na isti način i zapravo ne bi uopće bilo mudro da to činite. Ali bez obzira na koji vi to način činite, morate to konfrontirati čak i ako to znači sjesti s dobrim prijateljem i detaljno mu ispričati sve što se dogodilo i kako si se osjećao po tom pitanju i reći moram prijeći preko toga. Moram se s tim suočiti i prijeći preko toga. Što radiš ovdje? Drugi put on kaže, što radiš ovdje? I ako pročitate prvu kraljeva, 19. poglavlje, Bog mu je rekao, želim da izađeš iz te spilje, da se vratiš tamo odakle si došao, da se vratiš svom poslu, da pomažeš novog proroka i novog kralja. I ja volim to što mu je rekao. Rekao mu je da pomaže Elizeja da preuzme njegovo mjesto. Pitam je li mu se to sviđalo. Ne samo da želim da se vratiš poslu, Joyce, i prestaneš sebe sažaljevati, želim da počneš poučavati druge ljude koji će preuzeti tvoje mjesto kad ti iščezneš u prašini. Pa hvala ti Bože. Baš sam sretna zbog tog. Što, na primjer, s Jonom? Nije li to bilo putovanje i po? Moramo to pročitati. Jona, prvo poglavlje.
Jona, prvo poglavlje, prvi stih. Riječ Jahvina dođe Joni, sinu Amitajevu. Ustani, reče mu. Idi u Ninivu, grad veliki, i propovjedaj u njemu, jer se zloća njihova popela do mene. A Jona ustade da pobjegne. To znači izbjeći u Taršiš daleko od Jahve. Pogledate li na kartu, Taršiš je u potpuno suprotnom smjeru od onog u koji ga je Bog poslao. Pitam se, koliko ljudi možda bježi u suprotnom smjeru od volje Božje? Sad se osjećam pomazano da govorim svojoj publici koja gleda preko televizije. Nemojte misliti da ne znam da ste tamo. Ne govorim samo ljudima u ovoj prostoriji. Pitam se koliko vas ovdje znate duboko u sebi da postoji nešto što vam je Bog rekao da činite, možda postoji Božji poziv nad vašim životom, a vi ste odlučili da ćete se radije baviti biznisom. Znate što? To vam neće ići. Ako bježite od Boga i od njegove volje za vaš život, postoji mogućnost da rano odustanete. I možete sebe spasiti od provođenja puno vremena u pustinji ili u trbuhu kita kao i ona. Zanimljivo je da je on pobjegao od Boga. Prvi stih drugog poglavlja govori Jahve zapovjedi velikoj ribi da proguta Jonu. Tri dana i tri noći ostade Jona u ribljoj utrobi. Drugo poglavlje govori o događajima u utrobi ribe. Trave su mu glavu omotale i valovi su nailazili. Tamo je bilo, mislim, možete li zamisliti taj smrad i nered? Kad se pomolio, riba ga je ispljunula. Treće poglavlje, prvi stih. Riječ Jahvina dođe i oni drugi put. Ustani, reče mu, idi u Ninivu. Bez obzira koliko je kitova potrebno, ideš li za mnom? Bog se neće predomisliti. Dajte, prati li me netko večeras? Pitam se koliko je kitova mene progutalo prije nego što sam rekla Bog je dobar i mogla bih stvari činiti na njegov način. Koliko sam dana provela u pustinji, koliko sam planina obišla stotinu puta dok nisam napokon shvatila da je Bog pametniji od mene. Amen, amen i amen. Govorimo sad o nekim načinima na koje mi bježimo od svojih problema. Jednostavne stvari s kojima se svi nosimo, ali ih ne vidimo onakvima kakve jesu, tako da vam želim dati jedno otkrivenje. Jedan od načina našeg bježanja su isprike. Aha. Luka 14.18 kaže: svi se kao po dogovoru počeše ispričavati. Prvi mu reče, kupio sam njivu. Moram otići da je vidim. Molim te, smatraj me ispričanim. Drugi mu reče, kupio sam 5 jarmova volova, idem da ih okušam. Molim te, smatraj me ispričanim. I meni ovaj najdraži. Treći reče, oženio sam se. Zato ne mogu doći. Molim te, smatraj me ispričanim. Znate, iskreno, sad ću reći nešto i neki od vas neće biti briga za to, ali znate da mnogi ljudi koriste ispriku da ne mogu ništa činiti za Boga jer imaju obitelj. Pitaću vas pitanje. Kad Isus pozvao učenike i oni su sve ostavili, otišli od svojih poslova i slijedili ga, mislite li da je netko od njih imao obitelj? Petar je imao punicu, što znači da je morao imati ženu i vrlo moguće i djecu. Tko je ikad rekao da ne možeš ništa učiniti za Boga ako imaš obitelj? Ne trebaš ignorirati obitelj samo kako bi bio u nekoj službi, ali za svakoga Bog ima nešto što treba raditi. Bog ima zadatak za svakoga.
Bog za svakog ima nešto što želi da čini. Bog za svakog ima nešto što želi da čini. Što je tvoja isprika? Pa, ne želim se uključiti ni u šta u crkvi. Jednom sam se uključio i bio sam povrijeđen. Ojoj. Slušajte me, ja sam u crkvi doživjela toliko povreda da sam mislila da ih nikad neću preboljeti. Nemoj misliti da nećeš biti povrijeđen zato što ideš u crkvu. Neki od najgorih ljudi na svijetu su u crkvi. Mi se trebamo pobrinuti da mi ne budemo jedni od njih. Amen. Što je tvoja isprika? Znate li da nisam ni počela ovu službu? Ja sam počela držati biblijska učenja u svojoj kući kad sam imala 36 godina. I to sam radila oko 5 godina. I onda sam neko vrijeme radila u crkvi. Nisam s ovom službom ni počela do svoje 42. godine. Nisam do tad počela, a tad sam imala 4 djece, 3 tinejdžera i bebu. Molim vas, nemojte mi reći da ne možete ništa raditi za Boga jer imate muža, jer imate ženu, ili imate djecu, ili imate puno obaveza, ili jer ste sami. Amen. I to sam dobro rekla. Možete čak misliti, pa ja nemam nikoga tko bi mi pomogao. Možda ću služiti Bogu kad se vjenčam. Možda ću služiti Bogu kad mi djeca odrastu. Mogu li vam reći da Bog neće prihvatiti ni jednu ispriku? Ni jednu. Preteško je, ili premlad sam, ili prestar sam, ili nemam dovoljno obrazovanja. Galaćanima 5.13. Vi ste, braćo, slobodi pozvani. Svi viknite, ja sam slobodan. Samo ne dopustite da ta sloboda bude pobuda tijelu i isprika za sebičnost. Dosta mi je slušanja toga da svi govore o svojim pravima. Pitaću vas pitanje, kad ti tvoja prava dopuštaju da oduzimaš meni moja prava? Amen. Žao mi je, ali ne razumijem to. Izgleda da danas svi imaju prava osim kršćana. Mislim, to je smiješno. Slobodan sam činiti ono što želim, pa nisi ako to vrijeđa nekog drugog. To Biblija govori. Ponašamo se nekršćanski i tražimo isprike za to. Tražimo isprike za manjak duhovne zrelosti, pa umoran sam, ne osjećam se dobro, mrzovoljan sam jer se ne osjećam dobro. Danas sam mrzovoljan i ne možeš pričati sa mnom jer sam imao loš dan na poslu. U redu, idemo na sljedeću stvar. Samo da spomenem, isprike su razlozi ispunjeni lažima. Sljedeći način na koji izbjegavamo biti odgovorni za svoje postupke je krivljenje drugih ljudi. Pa, ti si kriv što sam zakasnio na posao. Da taj mobitel nije zazvonio, ne bih zakasnio. Pa, zašto ne bi odbio taj poziv? Zašto se ne počneš ranije buditi svaki dan što bi moglo zahtijevati da ranije ideš i spavati ili da nešto prije spavanja pripremiš, a ne da svaki dan tražiš isprike za kašnjenje na sve? Vidite, ako imaš problem s kašnjenjem gdje god ideš, onda je to problem i to je problem koji se treba riješiti jer nije pošteno prema drugima ljudima
da uvijek moraju biti oni koji čekaju na tebe. Ali dokle god tražiš isprike za to, nikad nećeš biti slobodan od toga. Nadam se da ćete me i dalje voljeti kad završim večeras. Znate, ljudi danas naveliko bježe od svojih odgovornosti. Roditelji danas zbog nedostatka želje da se suoče sa stvarima ne odgajaju djecu. To je toliko loše. Ako roditelj djetetu da veliku količinu slatkiša jer je dijete to htjelo i dijete se razboli, je li kriv roditelj ili dijete? Ali danas je svijet došao do toga da ako mali Johnny pojede previše bombona i razboli se, njegova mama tuži proizvođače bombona što su proizveli bombone koje Johnny toliko jako voli. I dobije milion dolara. Stvari su postale smiješne, ali reći ću vam nešto. Kao oni koji vjeruju Isusa Krista i ljudi koji predstavljaju Boga koji je iznad svega, mi nismo od svijeta. Mi smo u njemu, ali nismo od njega i ne možemo biti kao on. Mi moramo biti odgovorni. Sad ću vam reći nekoliko tužnih, ali nadam se poučnih stvari od kojih možemo nešto naučiti. Moja majka je znala da me moj otac zlostavlja, jer sam joj to rekla kad sam imala 9 godina. I ona mu se usprotivila, ali on njoj slagao i ja sam upala u nevolju i osjećala sam se toliko usamljeno. I onda kad sam imala 14 godina, ona je ušla u kuću i uhvatila ga. Ona se okrenula, izašla iz kuće, vratila se nakon 2 sata i ništa nije rekla. Ja ne razumijem kako to netko može napraviti, ali to je bio strah. Strah od njega. Bojala se da se ne može brinuti za sebe ako ga ostavi. I 35 godina nakon što se to sve dogodilo, ona mi je rekla, žao mi je što sam dopustila da ti otac to radi. Nisam se mogla suočiti s tim. Samo vam želim pokazati što vam bježanje može učiniti. Kad bi mu se ona suprotstavila i pouzdala se u Boga i rekla, ne znam što ću učiniti, ali ću svoju kći izvući iz te situacije. Bog će se pobrinuti za mene. On će mi pomoći. Koliko bi moj život drugačiji bio, život mog brata ne bi bio takav kakav je i njezin život ne bi bio takav kakav je. I mislim da je ovo vrlo važna poruka za nekog večeras, ako ne nekog iz ove prostorije, onda nekog tko gleda na televiziji. Morate se suprotstaviti stvarima, ali bez straha, potpuno bez straha, ona je pobjegla i skrila se, skrivala se i ta krivnja joj je vjerojatno jela mentalno zdravlje dok nije doživjela potpuni živčani slom i morala primati šok tretmane 2 godine. Ona nikad nije bila ista nakon toga. Skoro svaki stručnjak će vam reći da 80% svih bolesti ima korijen u stresu. Dok se nisam riješila svog nereda, u svom životu imala glavobolje, migrene, moji su hormoni bili u neredu, cijelo sam vrijeme bila umorna. Ne možete se sakriti od stvari i pobjeći od stvari, jer će vam se one stalno vraćati. Reći ću vam nešto, gdje god da vas Bog vodi, On je spreman provesti vas i donijeti vam pobjedu. Amen. Vrijeme je. Vrijeme je. Vrijeme je da prestanemo bježati. Dajmo Bogu slavu večeras. Bože, ja molim za sve koji se trebaju nečemu suprotstaviti u svome životu, da prije svega znaju da ih ti nećeš voditi negdje gdje ih ne možeš zadržati, i da će, iako može biti teško, kasnije biti vrijedno truda. Ne trebaju se žuriti, trebaju moliti i čuti od tebe i početi raditi korake, korak po korak. Molim za posebno izljevanje tvog duha i za posebno pomazanje za hrabrost i odvažnost da ne bježe više ni od čega u svom životu.
to no longer run from anything in their lives. Hvala ti, Bože, što oslobađaš ljude. U Isusovo ime. Amen. Hvala vam. Hvala vam što gledate emisiju Uživanje u svakodnevnom životu sa Joyce Meyer. Ukoliko želite saznati više o našoj misiji da dijelimo Krista i volimo ljude ili želite dobiti besplatne materijale, molimo vas posjetite našu web stranicu. Pošaljite nam poruku e-poštom, nazovite nas ili pišite službi Joyce Meyer. Želimo vam Božji blagoslov.